Slaba hrvatska poljoprivreda i raseljeno hrvatsko selo suočava se s novim problemima, niskom otkupnom cijenom žitarica i premijom mlijeka te afričkom svinjskom kugom, upozorio je predsjednik Domovinskog pokreta. Rješenje problema u stranci vide u isplati 50% više cijene od prošlogodišnjih za svaku svinju koju se moralo zbrinuti, te u isplati zaštićene cijene za žitarice i za litru mlijeka. Smatraju naime kako poljoprivredni proizvođači u svakoj modernoj državi moraju biti sretni i zadovoljni. Nije normalno niti dobro da je u Hrvatskoj prosječna cijena kuglice sladoleda jednaka cijeni 5 litara premium mlijeka, znači zamislite si demižon kanister od 5 litara i jednu kuglicu sladoleda, a još je manje normalno da 100 kg pšenice, dakle zamislite si dvije velike teške vreće koje niko od nas ovdje ne može ponijeti koliko su teške, da ima vrijednost na tržištu koliko i 6 kuglica sladoleda. To nije slučajno, to je rezultat politike koju ćemo prigodno nazvati politikom kuglice sladoleda, kazao je Penava. Upozorio je naime kako su kruh, mlijeko, meso i žitarice namirnice koje svaki čovjek mora imati, ali sladoled to nije. Da je naše društvo zrelo, ne bi sigurnije, profitabilnije i oportunije bilo proizvoditi i prodavati tu slasticu nego osnovne prehrambene namirnice, nastavio je. Upozorio je kako u našem društvu više cijenimo nebitno od bitnog, nepotrebno od potrebnog, sporedno od osnovnog, te ne cijenimo težak cjelodnevni rad svakog seljaka. Politika kuglice sladoleda je svojom površnošću, nefleksibilnošću, zakonskim okvirom i nerazumijevanjem seljaka i gospodarstvenika stvorila okruženje u hrvatskom društvu u kojem se jedino isplati proizvoditi sladoled i graditi apartmane u ovoj državi. I baš poput malog djeteta na kraju godine se radovati rezultatima takve politike, turističke sezone, jer drugo ništa u gospodarskom smislu, zahvaljujući takvoj politici u ovoj državi, i ne postoji. Nismo svjesni da će kad tad doći dan i kada će to nezrelo dijete trebati hranu, odjeću i obuću, lijekove, a u konačnici i nekakvo naoružanje kako bi se obranilo. Međutim, bit će toliko iscrpljeno politikom kuglice sladoleda da za ništa od ovih ključnih stvari neće biti sposobno, zaključuje Penava. Dotaknuo se i afere Plin rekavši kako je predsjednik Vlade Plenković još jednom demonstrirao nesposobnost u upravljanju hrvatskom državom. Kad pogrešiš jednom, dvaput, triput, ljudski je, svi pogrešimo u procjeni. Kada izbornik bilo koje momčadi promaši s procjenom četvrti, peti, šesti, sedmi put, to je već vrlo upitno i ne možemo govoriti o dobrom izborniku, kazao je Penava. Međutim, što se događa kad fališ sa izborom 20 i više puta? To je iskaz nevjerojatne nesposobnosti da je riječ o bilo kojem iole profesionalnom klubu ili tvrtki davnih dana bi letio. Jedino što je moralno, a što od njega, nažalost, ne možemo očekivati ovih dana, jeste da zbog tih 20 i 30 propusta podnese ostavku. Dodaje kako je sada jasno da je ova afera borba klanova unutar HDZ-a, jednog ministra gospodarstva, a drugog šefa HEP-a, iako su obojica Plenkovićevi jataci. Odgovorio je na, kako je rekao, pokušaj zastupnika Mosta Nikole Grmoje da poveže tvrtku PPD s HDZ-om i uvuče Domovinski pokret u aferu. Penava je kazao kako nitko nije iznad zakona ove zemlje, ali kako mu je sumnjivo što je Grmoja napao hrvatsku tvrtku, no ne i njemačku multinacionalnu kompaniju E.ON, a za koju je znao da je jeftinije kupovala energiju iz viškova. Dodaje kako su ovoga tjedna u Saboru održane sjednice odbora gdje je dio oporbe odjednom od odgovornosti abolirao ministra gospodarstva. Zašto to oporba radi? Ja ću vam reći zašto radi. Zato što sudjeluje u prljavoj raboti, za razliku od Domovinskog pokreta, nema stav da svi koji su se ogriješili o zakon i pogodovali trebaju odgovarati, nego su se svrstali uz jedan HDZ-ov klan. U ovom slučaju onoga kojim je doturao podatke, riječ je o ministru gospodarstva. I zato ga aboliraju. Ne rade to zato što ga vole, nego zato što su u susret kampanju odlučili da su svi zajedno i da Domovinski pokret tu ne pripada i rade izmišljenu priču kako bi nas napali, kazao je Penava. Barem bi oporba trebala biti svjesna i zalagati se, pa barem i varati građane dok je u toj fazi opozicije da je za poštenje i pravdu. No jasno je da im nije tema pravo i pravda, nego što bolja startna pozicija za izbore, da im nisu tema manje cijene za građane, nego kako napakostiti konkurenciju u političkom smislu. Ali to govori njima, stav Domovinskog pokreta ostaje jasan, svetinja nam je svaki građanin, svaka tvrtka, do onog trenutka kad se ne ogreši o zakone. Kad se to dogodi, puštamo niz vjetar svakoga, zaključuje predsjednik stranke.